Okay. Ovo je stvarno sjajno. Znači, ja ne znam kako osjeća, ovo je savršeno. I baš predrago sam prije, imamo čast da prijem za tasni krst. Svaka čast. Da čujemo vas. Ajdemo. Inače, mi se nadamo da će, pošto je naš mjesto nam je uskoro da igrati za prvu ekipu waterpolo kluba Partizan. Sanja? Zlatni krst, Delić iz Zlatare, Mić i Pol. Čestitamo pobjedniku i svim pivačima, jer danas ovdje su stvarno svi pobjednici. Hvala vam puno.